Živahna subota u Valpovačkom agroparku. Na štandovima 20 izlagača tradicionalnog sajma obrtništva i malog poduzetništva svega, od cvijeća i voća do meda, tjestenine, ali i zimnice. Naglasak je na domaćem, pa su tako u ponudi bili i prirodni sapuni s dodatkom kozjeg mlijeka. Za masnu kožu posebno bih naglasila limun i mentu, a za čišćenje lica to je aktivni ugljen sa dodatkom eteričnog ulja čajevca. Jako dobar sapun za čišćenje lica, za akne. Kozje mlijeko se dobro pokazalo u kombinaciji sa akne. Jeste. Kozje mlijeko hidratizira kožu, tako da je veoma dobro za kožu. Prosto kao nakon tuširanja koža bude kao bebina. Svoje sajmsko mjesto našle su i brojne rukotvorine. Bundevice od tkanine privlačile su pozornost, kao i suveniri od drveta. Pravi suvenir od hrastovine i od oraha, slavonski običaj. Tagan, ambar, čarda, kuna, žera, čuturice. Sve je ručni rad, nema ništa strojne obrade. Čak je i crep ručno rezan, na ovom ambaru ima 184 crepa. Sve ručno lijepim i sve sam. Ovu sajamsku priredbu koja je doživjela svoju punoljetnost organizirao Valpovački poduzetnički centar uz podršku grada, lokalnog udruženja obrtnika i turističke zajednice. Sve više vidimo neku tendenciju kupovanja domaćih proizvoda. Ljudi danas sve više traže nešto domaće, nije više toliko da gledaju isključivo cijenu, malo i više sad imamo ovako bolje možda neke uvjete životne, pa onda možemo se i opredijeliti. Pogotovo govorimo o našim domaćim poljoprivrednicima koji su evo i sami rekli da ona za njih par mjeseci sve više ljudi dolaze kupovati isključivo domaću hranu. A to će moći činiti u buduće upravo na Valpovačkoj zelenoj tržnici, odnosno agroparku, vrijednom oko 750 tisuća eura. Gdje će uskoro svi naši proizvođači, mali proizvođači, obrtnici moći svoje proizvode prodavati i plasirati na tržište. Naime, evo, ovaj tjedan raspisali smo i javni poziv za najam svih ovih prostora ovdje, ali jednako tako i štandova i jednog ugostiteljskog objekta i vjerujem da ćemo kroz mjesec dana da će ovaj prostor doista zaživiti. U punom smislu riječi da ćemo da će to izgledati svaki tjedan. Valpovo je prepoznalo važnost malog i srednjeg poduzetništva te obrtništva kao generatore gospodarskog razvoja, stoga su izgrađena tri poduzetnička inkubatora. Tu su i financijske potpore koje se redovito dodjeljuju. Grad Valpovo svake godine izdvaja i više od 135 tisuća eura bespovratnih sredstava za male poduzetnike, obrtnike, OPG-ove sa svog područja. Radi se o bespovratnim sredstvima koja se dodjeljuju gospodarskim subjektima za ulaganja u tekućoj godini. Znači ono što oni investiraju u svoje tvrtke, obrte, njima se do određenog iznosa ta ulaganja vraćaju i evo na taj način mi nastojimo stimulirati jednu gospodarsku klimu u gradu Valpovu. A kakva je klima u obrtništvu? Na području Osječko-baranjske županije trenutačno djeluje 6760 obrta u kojima je zaposleno oko 13000 osoba. Raste proizvodno obrtništvo posebice u građevinarstvu, no s druge strane neki obrti izumiru. Hrvatska obrtnička komora radi na tome, inzistiramo u županiji na nivou države da se potiču obrti koji nam nestaju, postolari, ajmo reći, urari. Vi znate da sad je teško vam naći već na određenom dijelu postolara, urara, kovača. To su neki obrti koji nam jednostavno izumiru, ali oni se polako prilagođavaju, rade nešto pored toga i modernije, ali ostaju na tome da bi i onaj tradicijski dio odrađivali. Ono što je također odrađeno u sklopu 18. Valpovačkog sajma obrtništva i malog poduzetništva je i druženje s umirovljenicima uz kavu i kiflice. Zanimanje je bilo veliko, pa bi ovakva okupljanja mogla postati i tradicionalna.